a u Splitu još jedan veliki veslački spektakl. Zgodni dečki preplanula torza i vesla u rukama. 11. put za redom na regati Svetog Duje u Splitu među 31. posadom zaveslala su i dva najpoznatija sveučilišna osmerca na svijetu, Oxford i Cambridge. Moramo biti zadovoljni jer i zaista promocija kako dobija grad Split u ovom dijelu godine u presezoni na engleskom tržištu je nemjerljiva. Samo mjesec dana nakon utrke na Temzi posada Oxforda u muškom ma finalu ponovno pobijedila Cambridge. Treći je stigao smerac Zagrebačkog sveučilišta. Presretni smo. Ovo je sjajan događaj. Vrlo smo uzbuđeni što smo opet ovdje i što smo opet pobijedili. To je sjajno. Prvi put na utrku su stigle i ženske posade Oxforda i Cambridgea. Ponovno isti scenarij. U ženskom A finalu pobijedio je Oxford predvođen američkom štrokericom Karen Davis, inače trostrukom olimpijskom pobjednicom. Ovo je sjajna utrka. Započele smo utrku kao treće, a onda smo ubrzale. Uživale smo. Uistinu nam je bilo zabavno. Ove godine ni rođenje malene princeze Charlotte od Cambridgea i stoimenoj veslačkoj posadi nije donijelo sreću. No priliku za revanš imaju već sutra, točno u podne na Splitskoj rivi, za veslače legende Cambridgea, Oxforda i Splita.